Poremećaj rada srca zbog začepljenosti krvnih žila danas je vodeći uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. Kako bi bili u korak s najnovijim informacijama o ovom oboljenju, održano je za brodske liječnike predavanje pod nazivom ishemijske bolesti srca. Kardiovaskularne bolesti i dalje su najčešći uzrok smrtnosti kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu. I dalje ovo imamo podatke iz 2023. gdje 38,9% osoba umire od kardiovaskularnih bolesti. Kad je riječ o kardiovaskularnim bolestima, onda upravo ishemijska bolest srca je ona prva koja uzrokuje najveću smrtnost. Evo, to je jedan od razloga da ovdje malo podijelimo tu temu, da kažemo što je novo, došlo je do promjene paradigme u liječenju te bolesti, osobito one kronične bolesti. Specijaliste kardiologije su odrađenih više od 5000 zahvata na srcu. U struci u kojoj se ja bavim, strahovito je puno prije svega uloženo u kadrove, a s druge strane i u infrastrukturu. Mi ovdje isto u Brodu imamo sjajnu kardiologiju. Znate, tu ste i sami vidite da danas ako se dobije infarkt u bilo kojem dijelu Hrvatske, on završi vrlo brzo na stolu i na taj način se riješi onaj ključni problem. Zato je smrtnost od kardiovaskularnih bolesti zadnjih 10-15 godina u Hrvatskoj u jednom ozbiljnom padu. I Bogu hvala da je tako. Ipak bitno je i stvoriti zdrave životne navike kako bi što je više moguće izbjegli koronarna oboljenja. U principu strahovito smo puno uložili u tehnologije, a s druge strane i sami moramo brinuti o svome vlastitom zdravlju. I tu upravo ovo što ste i sami rekli, trebamo potaknuti ljude da razmišljaju kako sami mogu korigirati svoje životne navike. Doista kretati se i praktički kontrolirati svoje čimbenike rizika i na taj način će i rezultati još biti bolji od ovih kojih imamo sada, koji su također vrlo dobri. Uvijek rado dođe predavati u Slavonski Brod, kaže, jer ovdje ima veliki broj kolega i prijatelja. Suradnja u prvom redu sa središnjicom HKLD-a u Zagrebu, koji nam i pomaže organizirati ovakva predavanja sa izvrsnim predavačima, a onda radi ovoga širenja znanosti sve naravno zajedno sa zborom liječnika i službom, ovisno već o tome o kojoj temi se radi.